Dobar vam večer i dobro nam došli u Scenu. Prvi i po mnogima još uvijek najbolji after beach party na Jadranskoj obali je ovaj ovdje, na Hvaru. Gdje su zvijezde i zabava, ondje smo i mi. Gdje si pjevač, to bi nekako bilo logično? Dobro jutro. Nule, ja sam glavna uloga. Dobro večer svim gledateljima Dnevnika Nove TV. Statusne automobile ljeti zamjenjuju statusna plovila. Umjesto konja i kubika ovdje se broje stope, to jest metri, jer kod brodova je dužina itekako važna. Nakon burne noći, jedini pravi način da započnete dan na Hvaru je kvalitetnim doručkom. Can we ask you a question? Yeah. How come that you came out of jail so soon? I escaped. How? Who helped you? I took my clothes off. And I escaped. So what if they caught you and bring you back to jail? I'm already drunk. I'm already violating the probation again. Oh my god, you're not gonna drive, are you? No, because now there people are really watching me. Najnovija vijest stiže od para Jolie Pitt. Nakon burne svađe, Angelina je spakirala kofere i djecu te se prijavila u jedan hotel na Bel Airu. Naša žena je snova Lidija upoznala je 20 kandidata. Od toga 12 uselilo se u kuću gdje su skupa živjeli 2 tjedna. Idemo se svi skupa podsjetiti kako je taj prvi dejt s Lidijom izgledao. Nekada je najvažniji dan u životu svake mlade osobe bio prvi izlazak u društvo. Bilo je vrlo bitno kako izgledate i naravno kako se ponašate. Uvijek su u pratnji bile mame, tate, tetke ili netko stariji tko vas je savjetovao kako da izgledate najbolje. Cijeli grad bruji o tom musiclu, posebno zbog toga što je premijera trebala biti prije ljeta, pa se jako očekivala, pa je odgođena. Tako da su svi nestrpljivi, svi čekaju kako će to izgledati.